koja je razlika između obodnog i središnjeg kuta? Sjetimo se važnog pravila. Središnji kut je uvijek dvostruko veći od obodnog kuta nad istom tativom. Kad primijenimo formulu, doznajemo da središnji kut iznosi 72 stupnja. Nadam se da ste skužili pravilo, pa pokušajmo riješiti sljedeći zadatak. Ako je mjera odgovarajućeg obodnog kuta 103 stupnja, odredi središnji kut. Odgovore piši u komentarima.